gledatelji, u društvu smo s potpredsjednikom vlade, gospodinom Brankom Grčićem, nekoliko važnih događaja u posljednjih nekoliko dana. Gospodine Grčiću, dovoljno je za povod, aktualan povod našeg razgovora. Naravno, lijep pozdrav u ime naših gledatelja. Također i pozdrav vama i gledateljima. Krenuo bi zapravo od prošlog petka. Prošli petak je bio jedan dan koji je bio vrlo važan za vas, za hrvatsku vladu, za Hrvatsku općenito. Imali ste važan posjet iz Europske komisije. O čemu se konkretno radi, odnosno koji su zaključci i koji su benefiti nakon tog petka, ako tako možemo da, reći. Bila nam je u posjetu gospođa Corina Cretu, nova povjerenica za regionalnu politiku unutar Europske komisije, koja je, evo, nakon svog imenovanja vrlo brzo došla u Hrvatsku. Ovo je jedan od prvih njenih posjeta uopće zemljama članicama, u prigodi kojega smo zapravo dobili, odnosno uručen nam je operativni program konkurentnost i kohezija, najveći operativni program koji nam je podloga za korištenje EU fondova, a koji je prihvaćen među prvima u Europi. Dakle, u prvoj trećini svih tih operativnih programa je prihvaćen upravo naš, što na neki način svjedoči da smo dobro odradili posao i brzo, to je najvažnije. Gospođa Corina Cretu je upravo izjavila da u ovom trenutku još uvijek negdje oko 40% neprihvaćenih operativnih programa, čak i od onih starih zemalja članica, što govori da je to vrlo složen proces i da smo mi tu zaista odradili promptno posao i stvorili pretpostavke da sada možemo koristiti tih negdje oko 6,9 milijardi eura u idućih 7 godina, znači između 2014. i 2020. godine. Druga velika stvar koja se dogodila taj dan jeste da smo, onako dosta iznenada, ja bih rekao, odlučili mijenjati naš protokol i poveli smo gospođu Cretu na jug Hrvatske, u Dubrovačko primorje. Pokazali joj dva velika projekta koja će, nadam se, vrlo brzo dobiti zeleno svjetlo Europske komisije za financiranje. Jedan je Dubrovačka zračna luka, gdje se ulaže oko 250 miliona eura za proširenje kapaciteta. Vi znate zašto? Dakle, prije svega da bi poboljšali povezanost Dubrovnika, koji je trenutno izoliran, tako kako je, jel? Da bi ga na neki način bolje povezali zračnim putem sa ostalim dijelovima Hrvatske, ali prije svega i sa Europom i svijetom, kako bi osigurali dobru infrastrukturu da tih 1,5 milijuna turista koji godišnje slete i polete sa zračne luke Dubrovnik imali, što bi mi rekli, komod, a to znači imali jednu kvalitetnu uslugu i da bi to omogućilo i daljnji rast prometa kroz tu zračnu luku. Odmah nakon toga uputili smo se u Komarnu, tamo smo htjeli vidjeti, odnosno pokazati gospođi Cretu gdje planiramo graditi Pelješki most. Dakle, mi kao vlada smo tu čvrsto opredjeljeni, ali isto tako išli smo sasvim drugim putem nego što su to prethodne vlade. Znači, prethodne vlade su, nažalost, otvarali radove, ali nisu imali novce za dovršiti jedan tako ozbiljan projekt. Mi smo krenuli putem da najprije osiguramo novac, i to bespovratni, besplatni novac iz EU fondova, a onda idemo u otvaranje radova i dovršenje toga projekta, koji je za nas izuzetno značajan. Ono što nas veseli jeste da je gospođa Cretu, kad je prošla tom dionicom od Dubrovnika do same lokacije mosta, uvidjela koliko je most važan za jug Hrvatske, za Dubrovačko primorje i Dubrovčane i sve ljude, dakle, u tom kraju, naravno i na našim otocima i poluotocima u tom segmentu, i koliko je to važno za konačno integriranje hrvatskog teritorija. I ne samo hrvatskog, ona je vrlo jasno rekla, to je i europski teritorij. I vrlo nam je važno da dio europskog teritorija ne bude odvojen sa nekim prostorom koji trenutno nije dio Europske unije, jer nažalost Bosna i Hercegovina još nije u tako visokoj fazi približavanja Europskoj uniji i ta izoliranost bi bez mosta bila vjerojatno još puno godina. Prema tome, ona je to shvatila i dala jasnu poruku da nas podupire u tom dijelu, što je prvi
snažan i otvoreni signal sa strane Evropske komisije da će nas podržati u tom projektu. E sad preostaje još naravno da odradimo onaj dio posla koji je na nama. Kao što znate, predstudija izvodljivosti koja je napravljena već ranije pokazala je da od nekoliko opcija koje su bile predviđene za povezivanje hrvatskog juga sa većim dijelom Hrvatske, je upravo Pelješki most izabran kao najbolje rješenje. E sad treba napraviti tu finalnu detaljnu studiju izvodljivosti i ona će biti gotova, dakle ona se radi i bit će gotova negdje do ljeta, kad bi, nadamo se, konačno bilo potvrđeno da to zaista jeste Pelješki most. I onda bismo mi već negdje na jesen mogli oblikovati tu aplikaciju, tu prijavu za financiranje od strane Europske komisije Pelješkog mosta. Dakle, ne srljamo, radimo vrlo uporno, detaljno i ja bih rekao strpljivo na tom projektu, ali konačni efekt, ja se nadam, neće izostati. I taj most negdje možda između 60% i 80% njegove vrijednosti bit će pokriveno europskim sredstvima, što je dakle garancija da će se taj projekt u konačnici zaista i dogoditi. Vi ste kasnije krenuli prema Splitu, naravno ono što nas na našem splitskom području isto tako veseli svakako je most prema Čiovu koji se također planira graditi od europskih sredstava. Upravo to smo pokazali, dakle lokaciju tih za nas izuzetno važnih, vrijednih, ali u nekim europskim razmjerima manjih projekata koje planiramo. Prije svega Kaštelanska cesta, dakle obilaznica koja se već radi i koja će u ovom dijelu koji je ostao tih 6-7 km biti u velikom mjeri sufinanciran iz EU fondova. Zatim ide most Čiovo koji, evo, natječaj je sada potpuno završen jer su i ti žalbeni postupci dovedeni do kraja i vrlo brzo kreće izgradnja. Znači, kako sad stvari stoje, to bi se moglo dogoditi u nekoliko idućih tjedana, najdalje mjeseci. I ono što je isto tako važno, kako idemo dalje obalom prema sjeveru, tu je i obilaznica Vodice, negdje 6-7 km te obilaznice koji također smo kandidirali za financiranje iz EU fondova. Znači, gomila projekata upravo tom našem prostoru Dalmacije, koji će u narednom razdoblju biti sufinancirani iz EU fondova. Samo u prometu govorimo, znači negdje oko 400 do 450 miliona eura. To nikad nismo imali. I to je ova vlada i pripremila i uspjela uvjeriti Europsku komisiju da to jesu projekti koji su izuzetno važni za razvoj Dalmacije, za bolju dostupnost toga prostora, za integriranje i povezivanje. Čuli ste što je povjerenica rekla, pa za nju je neshvatljivo da, ne znam, dijete koje se razboli u Dubrovniku i koje je hitna pomoć ili ne znam, treba prevesti u bolnicu u Splitu ili u Zagrebu, treba ući u drugu državu i onda opet da bi ušla u svoju državu i riješila problem. Zamislite što je ljeti, koja je to gužva i koje su to komplikacije. Prema tome, veseli nas da je njena observacija, kad je vidjela koji je to problem uživo na terenu, da je tako pozitivno reagirala i da nam je dala tako jasnu potporu u realizaciji tog projekta. Gospodine Grčiću, nakon toga slijedi ponedjeljak, imali ste interesantnu prezentaciju. Mm-hmm. Ako možemo sublimirati u nekoliko osnovnih karakternih činjenica, što je zapravo izneseno? Dakle, mi smo predstavili taj operativni program koji nam je uručen u petak sa svim onim područjima ulaganja. Znači, riječ je negdje oko 70% ukupne alokacije iz EU fondova, ostatak se odnosi na takozvani operativni program za razvoj ljudskih potencijala. Znači, za ove mjere, aktivne mjere zapošljavanja, edukaciju, obrazovanje, posebno strukovno obrazovanje itd. Znači, sve ono što će raditi i dalje Ministarstvo rada i moj kolega Mirando Mrsić. Tu je negdje oko 1,5 milijardu i 600 miliona eura za idućih 7 godina, a ovaj naš operativni program negdje oko 6,9 milijardi eura, koji je podijeljen u nekoliko ključnih područja. Prije svega, dakle, ova prometna infrastruktura o kojoj sam sad govorio, znači ove i ceste i mostovi, ali posebno pruge, znači obnova pruga
prije svega na koridorima od Rijeke do mađarske granice i od Slovenije preko Zagreba do granice sa Srbijom. Ali tu su i projekti zaštiti okoliša, znači prije svega obnova vodoopskrbnih sustava. Tu smo krenuli dosta snažno, u ovom trenutku imamo aktivirane projekte, znači koji se izrađuju i u Osijeku, dakle čak 70 miliona eura, i u pripremi recimo Vukovar, Čakovec, Poreč, Sisak i ta Moslavina cijela, završen je dijelom u Slavonskom Brodu, imamo Vodice, imamo Knin, Drniš se priprema, dakle gomila tih vodoopskrbnih projekata gdje se kompletno mijenja infrastruktura dovoda vode i isto tako odvodnje, dakle te otpadnih voda, što je ključna pretpostavka uz pročišćavanje tih voda za jedan zdraviji i kvalitetniji život naših građana. Treća velika stavka u toj cijeloj priči je poticaj poduzetništvu. Znači, mi sad već otvaramo natječaj, negdje 150 miliona eura vrijedan u smislu potpora vrlo konkretnim projektima u poduzetništvu, u smislu povećanja proizvodnje, pružanja usluga, recimo u turizmu. Primjerice, evo naš hotel park u Splitu se obnavlja između ostalog i uz potporu europskih fondova. Čini mi se negdje oko 25 miliona kuna su dobili, što je izuzetno značajan dio te ukupne investicije koja će omogućiti da park postane stvarno kategoriziran u najvišu kategoriju i da omogući jednu vrlo kvalitetnu uslugu u budućnosti. Takvih projekata imamo već masu odobrenih u Hrvatskoj, znači to su ti manji projekti, 20, 30, 40 miliona kuna, što je vrlo bitno za poduzetnike, jer kad im pokrijete recimo 30 ili 40% investicije, oni su u startu konkurentni u odnosu na sve one koji potporu tu nisu dobili i puno lakše i brže vraćaju uloženi novac i njihova efikasnost na neki način je zagarantirana ako se ne dogodi nešto zaista drugo nepredviđeno. Ono što isto tako tu u našem operativnom programu zauzima važno mjesto, to vam je ulaganje u istraživanje i razvoj. To je ono gdje Hrvatska u smislu konkurentnosti zaostaje. Znači, mi u ovom trenutku ulažemo negdje oko 0,7% u istraživanje i razvoj i u javnom i u privatnom sektoru, što je apsolutno nedovoljno. Da, treba samo primijetiti, evo tu bih primijetio, da zapravo one tvrtke koje su još iz prethodnog sistema zadržali svoje istraživačke centre, zapravo su tvrtke koje danas najbolje posluju, odnosno preživjeli su se ove stile. Upravo to, jedan Končar ili recimo Nikola Tesla, sada Ericsson i tako dalje, i tako dalje. Znači, firme koje su zadržale tu istraživačku jezgru, opstale su na tržištu sve ove godine krize. Znači, jedna od projekata je zapravo i poticanje istraživačkih. Tu je ogroman novac u pitanju. Tu je negdje oko 700 miliona eura za privatni i za javni sektor u idućih 7 godina. Neće to bez priljeva i vlastitih izvora i privatnog i javnog sektora nas dovesti na onu razinu od 3% ulaganja u istraživanje i razvoj godišnje od BDP-a, 3% od BDP-a, ali će bitno unaprijediti mogućnost da se to jednog dana i dogodi. Tu su još neke stvari vrlo specifične, kao što recimo ulaganje u energetsku učinkovitost i u privatnom sektoru, dakle zgrada stambenih, kuća i tako dalje, da bi se smanjila energija, da bi se bolje gospodarilo energetskim potencijalom. A tu su i projekti energetske obnove u smislu javnih objekata. Evo, mi smo neke projekte već započeli, sad bi trebalo obnoviti neke policijske postaje, ne znam, zgrade ministarstava, bolnice, znači zamjenom ili stolarije, ono što zovemo prozora, ili promjenom fasada u smislu nove izolacije, tako dalje, što onda smanjuje potrošak energije za 30, 40, čak u nekim slučajima i do 70%, što je ogromna ušteda na godišnjoj razini i za javni i za privatni, dakle za građane u konačnici. Jel? Tako da, evo, ovo je moj apel i poziv da svima da prate natječaje,
te pozive. Mi ćemo se sada uključiti u jednu aktivnu kampanju da predstavimo sve te mogućnosti javnosti i građanima i da na taj način omogućimo i da te novce apsorbiramo. Vidite, kada je riječ o toj apsorpciji, moram reći, dakle, ne ovisi to uvijek samo o vladi, samo o državi. Negdje je to pola-pola. Znači, pola je projekata koje mi direktno kontroliramo u vodama, u prometu, ne znam, u okolišu i tako dalje. Tu su ovi centri, recimo, za zbrinjavanje otpada, koje nisam spomenuo, što je isto tako vrlo važna stvar. A pola je ono što će koristiti direktno privatni sektor i građani, ne vladine udruge, poduzeća. Dakle, to je to. Jedinice lokalne i regionalne samouprave, isto tako. Razvojne agencije, koje bi trebale biti još agilnije nego što jesu. Sve je to nešto na čemu treba raditi. Prema tome, i kad se, dakle, govori o tome koliki su kapaciteti za apsorpciju, onda treba znati da to ne govori samo o kapacitetima vlade, nego cijelog našeg društva, cijelog sustava, svih ovih potencijalnih takozvanih finalnih korisnika koji u tome trebaju sudjelovati. Da, zapravo kad prezentirate projekte, odnosno načine i procese koji su u projektima privlačenja sredstava, često paralelno s tim, dakle s tom prezentacijom, zapravo ide kritika koja dolazi i od opozicije. Te kritike su poprilično jednoznačne i uvijek idu u pravcu toga da se naglašava da određena sredstva nisu povučena, da određena sredstva neće biti povučena. Tako, i da je obično da je kriva vlada. Da, jel? I naravno da je vlada kriva zbog nepovlačenja sredstava i zbog konstantnog plaćanja ili uplaćivanja više u europsku kasu nego što se toga dobiva. Koliko zapravo u toj priči ima utemeljenja i čak neki kritičari se pozivaju i na vaše riječi, kao da ste vi zapravo u tom kontekstu nešto izjavili. Da. Znači, malo to raščistite, jer javnost jednostavno više, to je jedna kakofonija i jednostavno počinje vidite, se nerazumijati. Vidite, posao opozicije je uvijek da gura, da pritišće, da kritizira i ali to je legitimno. Brojevi? Legitimno. Što se tiče brojeva, brojevi su neumoljivi. To je jedina stvar koja može odgovoriti na sva ta pitanja i drugo projekti koje ljudi vide na terenu. Znači, ili se nešto događa, ili se ne događa. Ja? Znači, što se brojeva tiče, mi smo učetverostručili te cifre ugovaranja tih projekata iz EU fondova u 3 godine u odnosu na cijeli mandat prethodne vlade. Učetverostručili. Znači, to vam znači, recimo, da je bilo, ne znam, negdje oko 200 miliona eura kad smo došli, a da je sad blizu 800 miliona eura ukupno ugovorenih od te alokacije koju smo imali. Ono što s druge strane je vrlo važno jeste realizacija tih projekata na terenu. Znači kojom brzinom mi gradimo cestu, most ili obnavljamo prugu i kojim brzinom novce povlačimo iz europske kase. Tu proces zahtjeva određeno vrijeme, to smo svjesni. Znači pruga, ne znam, 30 km pruge ispod 3 godine posla ne može se dovršiti i na taj način, znači, trebamo vrijeme za povući taj novac. No i tu smo pomake napravili. Znači, mi smo sada negdje ukupno od 1.260.000.000 koje smo imali na raspolaganju, što je isto tako respektabilan novac, negdje oko 970.000.000 eura ugovorili, od čega ova vlada negdje oko 750-770. I isplatili smo negdje 500 milijuna eura. No imamo vremena još do kraja 2016. za taj novac da sve odradimo i isplatimo, što ćemo, nadam se, i napraviti. Sada tek dolazi velika stvar, znači veliki novac, veliki projekti i tu smo pripremili gomilu tih pojedinačnih projekata, velikih i malih. I time ćemo sigurno jedan značajan dio tog novca apsorbirati, daleko više od onoga što izgleda nam naši oponenti prognoziraju i žele. Ono što bi bilo vrlo važno da se taj proces odvija u jednom kontinuitetu koji nije vezan za, kako bih rekao, mandate vlada. Vlada je tu samo, vlada je sigurno najodgovornija za cijeli taj proces, ali nije jedina odgovorna jer moraju se svi uključiti unutra. Pa ja bih rekao i ovi opozicijski političari, posebno oni sa lokalne i regionalne razine. Jer vi imate danas situaciju da vam je, ne znam, od 550 jedinica lokalne samouprave u više od 500
su načelnici, gradonačelnici, pa i župani iz opozicijskih stranaka. Mi bez njih ne možemo. Prema tome, to je jasna poruka. Moramo raditi zajedno. Na tom poslu, dakle, apsorpciji tih novaca, moramo raditi zajedno, inače će rezultat izostati. Tu vlada ne može biti jedina koja to može napraviti. Znači, mi trebamo pomoć svih tih ljudi na lokalnoj i regionalnoj razini, plus, kažem, opet poduzeća, jer kad uzmu novac, onda sve ovisi o njima. Kako će taj novac upotrijebiti i u kojem vremenu će ga investirati. Tako da, pred nama je zaista ogroman posao. Od projekata mogu vam reći, dakle, uz ove koje sam već nabrojao u nekom tu našem kraju, u Dalmaciji, da imamo diljem Hrvatske negdje 30-ak velikih projekata. Recimo, tu su vam ove pruge dionice koje sam spomenuo. Nijedna nije jeftinija od 200 miliona eura. Znači, ta dionica od 30-40 km, to vam košta po 200 miliona eura. Za usporedbu, sjećate se kad smo pričali o projektu Zračne luke Zagreb, koliko to bio važan projekt za Hrvatsku, on je na razini 200-220 miliona eura. A sad ćemo imati gomilu takvih projekata koji će paralelno se realizirati. Tu su recimo i neki kulturno-povijesni centri koje sada obnavljamo i razvijamo, recimo Vučedol u Vukovaru. Tu su neki znanstveno-edukacijski centri poput centra za, regionalnog centra, znači za cijelu jugoistočnu Europu, koji se gradi u Zagrebu. Već zadnjih mjesec dana je počela izgradnja tog objekta koji će služiti za edukaciju u poduzetništvu. Tu su projekti obnove i izgradnje studentskih domova, zašto smo se posebno izborili u ovom operativnom programu i moram vam reći nije bilo lako. To je takozvana socijalna infrastruktura gdje smo rekli prioritet je da potičemo razvoj one infrastrukture koja će omogućiti da djeca ili mladi iz siromašnijih obitelji mogu studirati. Ako im ne omogućite smještaj u takvom jednom objektu kao što je studentski dom, nego da moraju plaćati, ne znam, najamninu od 300-400 eura mjesečno, onda je to jasna poruka da oni, ona djeca iz siromašnijih obitelji ne mogu studirati. Posebno ne u drugom gradu u kojem bi htjeli studirati. Tako da ide obnova studentskog doma u Zagrebu, cijelog studentskog naselja, ali ide izgradnja recimo studentskog doma u kampusu Rijeka itd. itd. Znači, imate opremanje znanstveno-istraživačkih laboratorija u Rijeci, negdje već oko 200 miliona kuna će se investirati, tu je cijeli proces već uznapredovao, a imate recimo pripremu u Splitu takozvanog ZIC-a, znanstveno-istraživačkog centra, koji će niknuti u našem kampusu, ne sutra, ali pripremamo taj projekt i moje ministarstvo podupire financijski pripremu projektne dokumentacije. Znači, negdje tamo ispod današnje sveučilišne knjižnice niknut će ZIC, znanstveno-istraživački centar, kao jedan centar izvrsnosti koji bi trebao imati snažnu vezu sa našim firmama i pomagati im u razvoju novih proizvoda, usluga, pa i tim organizacijskim, menadžerskim modelima itd. itd. To je ono što nam fali. I to su ti ključni faktori konkurentnosti našeg gospodarstva. I cijela ideja evropskih fondova, da direktno i indirektno potiču veću konkurentnost, a da bi se mogli nositi sa firmama iz Europe. Jel? Znači, i kad gradite neku infrastrukturu, onda smanjujete prometne troškove, povećate efikasnost prometovanja roba, ljudi itd., ali i kad direktno ulažete, recimo, u istraživanje i razvoj, onda najdirektnije utječete na to da će neko sutra proizvoditi neki novi proizvod koji će biti jedinstven i koji će na tržištu osigurati prođu. Kao što vidite, ovo sve što sam nabrojio malo prije su projekti koji su gotovi, koje smo 2-3 godine mi uporno pripremali, o kojima smo pregovarali sa komisijom iza zatvorenih vrata. Dakle, nije to nešto što se događa na javnoj sceni, to je jedan mukotrpni proces. To vam mogu pričati i moji ljudi koji su pregovarali o tom operativnom programu i o projektima potencijalnim koji će se financirati. Samo priča oko Pelješkog mosta, možete misliti koliko truda je uloženo u pregovore o tome da dokažemo da to jeste prioritet Republike Hrvatske, da to jeste prioritet Dalmacije i Hrvatskoga juga. Tako da svi ti naši trudi će se već sada vidjeti kad započnemo realizaciju tih projekata, neki su već, kažem,
realiziraju se, a neki su sada pred početkom izgradnje. I tada više neće moći niko obezvrijediti taj naš napor i taj naš rezultat. A da je ovo vrijeme koje je proteklo bilo nužno, evo jučer sam baš vašim kolegama pričao o tome, dao sam im konkretne podatke. Primjerice, postavlja se pitanje imamo li pripremljene projekte. Imamo ovo što smo odradili, imamo, da. Ali da su i naši prethodnici malo još žešće ušli u tu priču, pa da su krenuli sa recimo izradom projektne dokumentacije za obnovu ovih naših pruga, danas smo ih mi kao vlada mogli ugovoriti i realizirati. Primjerice, dionice na ovim koridorima koje smo mi ugovorili izradu dokumentacije, jer prije to nije bilo pokrenuto, niti jedna ne traje u smislu ugovora o izradi dokumentacije ispod 36 mjeseci, dakle 3 godine. Jer to su ogromni projekti. To su projekti koje prati po 150-200 građevinskih dozvola. Inženjeri će najbolje shvatiti što sve treba pripremiti da bi ishodili 160 ili 200 građevinskih dozvola za jedan projekt tipa Dugo Selo-Križevci dionica pruge. Znači, za projekte pripremiti treba vrijeme. Ova vlada je to vrijeme vrlo korisno upotrijebila i ja, kad sam tako nekako izražavao taj svoj optimizam, vjerujte mi, nisam ga izražavao na temelju ničega, nego na temelju činjenice da kao jedan od koordinatora cijelog tog gospodarskog sektora, ja bih rekao ukupnog procesa pripreme investicija, sam znao što tko u sustavu radi i znam i danas. Znači, to su ljudi koji vrijedno rade na pripremi projekata, koji sada dolaze u fazu ugovaranja i izrade. I to je ono što će se vidjeti već ove godine, a sve ono što budete gledali i 2016. godine, a dalje neću ići, ali ono što budete gledali u smislu izvedbe projekata u 2016. pa i 2017. bit će rezultat pripreme ove vlade. E to vam ja garantiram. Gospodine Grčiću, ja vam se zahvaljujem na razgovoru i naravno želim da se sve ovo što ste rekli što skorije i ovim tempom kao što ste rekli i realizira. Da. Hvala vama evo na prilici da građanima prenesemo ove informacije, ja bih rekao iz prve ruke. Dakle, stvari nisu crno-bijele. To je poruka. Zapravo nikad nisu. Nikad nisu u životu crno-bijele. Znači, ali ono što je vrlo važna poruka, ona bijela strana cijele priče, ona svjetla strana priče, ne može se dogoditi bez jednog upornog, tvrdog inzistiranja i rada svih struktura koje u tom procesu sudjeluju. Evo, hvala vam da sam imao još jednu priliku malo pojasniti kako taj proces teče. Hvala lijepo i vama. Hvala vam.